Pa ja sam u biti ovu inicijativu pokrenuo uoči ljetne stanke, a smo tek sada polovicom rujna dobili službeno mišljenje vlade da odbijaju ovu inicijativu i nakon toga je se išlo na taj resorni odbor prošli tjedan. Sad sljedeći korak je upravo ovo, a ta interpretativna izjava u biti nije... ne znači apsolutno ništa, u tom smislu da je onemogućila uvođenje te rodne ideologije, ali ja ovdje moram napomenuti mišljenje Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti koja i njenog znanstvenog vijeća, znači to su realno ljudi sa najveći umovi u hrvatskom društvu koji su otvoreno u svom službenom dokumentu rekli prilikom donošenja Istanbulske da je ovo vrlo opasno i da se sa donošenjem Istanbulske konvencije može i uvodi rodna ideologija u hrvatsko društvo, a evo dao sam nekoliko primjera od pokušaja rodnih studija do ovih crtanih filmova za djecu i slično. Kako niste na HRT-u vidjeli? Koji, kako se zovu? Ne znam kako se zovu, ali evo ja ću vam pokazati. Evo, je li uvođenje... Samo malo kolega, ajmo sada. Ako možemo, jedna druga tema, imamo zadnjih dana opet sukob između premijera i predsjednika oko slanja pripadnika naše vojske u Njemačku, jednu misiju potpore ukrajinskim vojnicima, odnosno ukrajinskoj vojsci. Evo, kojih ste vi stava, ukoliko to dođe u Hrvatski sabor, tražit će se dvotrećinska većina, kako ćete vi glasovati? Istog smo stava kojeg smo bili kada se u Saboru glasovalo o tome trebaju li se ukrajinski vojnici obučavati na teritoriju Republike Hrvatske. Apsolutno smo protiv, kao što smo protiv i toga da se naši vojnici i časnici šalju kako bi obučavali ukrajinske vojnike na nekom drugom teritoriju, to je uplitanje. Znači uplitanje treće strane, odnosno u ovom slučaju Hrvatske vojske, među dvije zaračene strane i interes Hrvatske države mora biti na prvom mjestu. Znači ja sam rekao i u zadnjem sazivu Sabora, ja nisam zastupnik koji polaže račune tamo u Briselu, Ursuli von der Leyen, niti bilo kome drugom, ja polažem račune hrvatskim građanima i ja sam prisegnuo na hrvatski ustav i toga ću se držati. Samo malo da je u pravu onda predsjednik Milanović. Ja tu ne zauzimam stav predsjednika Milanovića, znači bez obzira na njegovo mišljenje. Mi imamo svoj stav, u ovom kontekstu se slažem s njim, znači mislim da Hrvatskoj to u ovom trenutku apsolutno ne treba. Nacrt prijedloga za odlazak u tu misiju koju je objavila vlada u kojem eksplicitno stoji da to nije ulaženje u sukob, da se svakako zabranjuje bilo kakav odlazak na teritorij i da NATO države koje su članice NATO saveza neće sudjelovati. Pa najbolje još da dozvole ulazak naših vojnika na teritorij jedne zaračene strane. Hrvatska će sljedeće godine dati vojne pomoći Ukrajini od 66,6 milijuna eura. Vojne pomoći, plus humanitarna pomoć. Pa ako to nije dovoljno, ja mislim da su ovo neke crte gdje mi kao jedna manja država članica ne bi trebali, ne bi smjeli prelaziti, a često upravo evo zašto inzistira premijer Plenković na tome, kao što je inzistirao i za obuku ukrajinskih vojnika što je bila misija UN-a u tom trenutku, ali vrlo, ajmo reći, sa vrlo sličnim karakteristikama je upravo to da bi se dodvorio globalističkim vođama, prvenstveno u Briselu i na taj način prikazao Hrvatsku na tom njihovom pravcu pod navodnicima što god to značilo. Možete komentirati slučaj Kajtazije? Ajmo pričekati neke institucije odrade svoj posao. Kako vam se to čini ovako kao saborskom zastupniku? Dakle, Plenković je rekao da ima puno povjerenja njega, da je uvijek imao dojam da i gospođa koja se čuje na ovim snimkama imaju odlično. Na kraju je sad jučer izašao ili prekjučer iz Kalisara ili bio izbačen. Ili mislite da će on i dalje ostati saborski zastupnik i dio parlamentarne većine? Dio parlamentarne većine će vjerojatno manjinci ostati, pa tako i pripadnici romske nacionalne manjine. Hoće li gospodin Kajtazi, hoće li protiv njega biti pokrenut neki stegovni postupak, to jest hoće li se aktivirati pravosuđe, kazneni postupak, to ćemo vidjeti. Ne bih stvarno htio tu sad prejudicirati što će biti. Još kratko vezano za ovu rodnu ideologiju. Što je za vas točno rodna ideologija i što je sporno bilo u crtićima, kakav je sadržaj da vam je bio sporan? Znači u crtićima se spominjalo jasno da postoje različite vrste zajednica, promovirale se te vrste zajednica. Znači u hrvatskom ustavu točno je definirano što znači brak, da je to zajednica muškarca i žene. Tamo su se prvenstveno promovirale drugačije vrste zajednica i nemam ništa protiv, nek svako živi svoj život, ali ne želim da se mojoj djeci nameću ideologije koje pripada izuzetno mala manjina u hrvatskom društvu i da ta mala manjina nameće svoje stavove ovoj šutljivoj većini. Živimo u državi, htio to neko priznati ili ne, htio se s tim neko složiti ili ne, u kojoj se prije svega 3 godine na popisu stanovništva 90% građana izjasnilo kršćanima. 80% građana se izjasnilo katolicima, znači i trebamo prihvatiti i tu realnost. To što recimo kolegicu Borić boli kada toliko mladih ide na misu, to će bolje do kraja života, jer mladi, hvala Bogu, idu na misu. Imamo pravo na svako na svoje mišljenje, ali sam protiv toga da mi netko, posebice izuzetno manjine, nameće svoju ideologiju nama šutljivoj većini.